Dragi gledatelji, dobar vam dan. Ovo su Europski izazovi, serija rasprava o ključnim temama vezanima za budućnost Europske unije, koju uz podršku Europskog parlamenta i u suradnji sa brojnim partnerskim medijima organizira Sindikat novinara Hrvatske. Ja sam Domagoj Novokmet i vodit ću vas kroz današnji razgovor u kojem ćemo se baviti budućnošću europskih financija u kontekstu svega onoga što se dramatično i brzo mijenja u svijetu. S nama su zastupnik HDZ-a u Europskom parlamentu Karlo Ressler. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan i hvala na pozivu. I Velimir Šonje, ekonomski analitičar, direktor Arhiva analitike. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan. Gospodine Ressler, za početak, vi osobno u Europskom parlamentu fokusirani ste prvenstveno upravo na financijski aspekt naše zajednice. Da, od 2019. član sam odbora za proračune, od ovoga mandata vodim i Europsku pučku stranku kao koordinator unutar odbora za proračun, što nam postaje sve relevantnije u kontekstu i početka pregovora o novom višegodišnjem financijskom okviru, ali i cijelom nizu drugih pitanja koje su relevantna i za Hrvatsku, ali i za Europsku uniju. Kada sam i ulazio u parlament, bio sam praktički skeptičan oko početka bavljenja i sa odborom za proračun, jer na prvu se može činiti tehničko, se može činiti na neki način apstraktno, međutim u konačnici poprilično brzo se uvidi, a pogotovo sada nakon gotovo 7 godina, da je riječ o horizontalnim, temeljnim političkim pitanjima i funkcioniranje Europske unije danas, ali i o tome što će Europa biti nakon 2027. Gospodine Šonje, povijesno od zajednice za ugljeni čelik preko zajednice pa do Unije, Europa je nekako uvijek kao najveći alat imala tu svoju ekonomsku moć. Koliko je ona danas i dalje možda nešto najjače što Europska unija ima i koliko je uopće ono što kolokvijalno nazivamo proračun Europske unije unutar te europske gospodarske moći važan ili manje važan element? Ovako, danas smo skloni podcjenjivati ekonomsku moć Europe zbog toga što kada se gledaju nove tehnologije, umjetna inteligencija, digitalizacija, činjenica je da i SAD i Kina predvode u većini tih tehnologija, a Europa tu na neki način slijedi. Međutim, ako gledamo fundamente, ako gledamo veličinu preko 18.000 milijardi eura bruto domaćeg proizvoda, ako gledamo veličinu tržišta, broj stanovnika, stupanj razvoja, socijalni standard, Europu nikako ne treba podcjenjivati u tom srazu 3 velika bloka u fragmentiranome svijetu. To je ovako jedna generalna, ja bih rekao, konstatacija. Naravno da uz starenje stanovništva kao jedan temeljni proces on donekle umanjuje te dugoročne potencijale, međutim sa sličnim problemima se i drugi susreću, na primjer Kina. Da ne bi mislili... još i većim. Dakle, ne bi mislili da je to samo nekakvo evropsko pitanje. Sada, proračun. Dakle, europski proračun, makroekonomski, za cijelu Uniju ne znači mnogo. Dakle, on se kreće na godišnjoj razini, negdje između 0,9 i 1,3% bruto nacionalnog dohotka, ovisi koji period gledamo i tako dalje. I kada to usporedite sa nacionalnim proračunima, koji dosežu 40, 45, 50 pa i više postotaka BDP-a, jasno je da su financije, kao refleksija politike, na nacionalnoj razini i dalje dominantne. Međutim, mi imamo neke, treba još dodati da za Hrvatsku, to što za Europu to nije veliki novac, da tako kažem, za Hrvatsku je naravno vrlo bitan. Jer kako mi koristimo sredstva kroz kohezijsku politiku i druge mehanizme, značaj priljeva, neto priljeva europskih sredstava, kad kažem neto, ono što dobijemo minus ono što uplatimo u taj europski proračun, on je makroekonomski izuzetno bitan. Ovo je 26. je još jedna godina velike važnosti tih sredstava, preko 4% BDP-a dolazi na taj način. Neto efekt je dakle preko 3, financijski. No, ako se vratimo na Europu, dakle, to pitanje fiskalne federalizacije,
ono zapravo još nije u velikoj mjeri otvoreno, iako s tim ću i zaključiti uvod, nakon što je u vrijeme kada je pokrenut nacionalni program oporavka i otpornosti, dakle reakcija na lockdown i pandemijsku krizu 2020. izdane su zajedničke obveznice, jel? Čime je dodan jedan novi mali element u taj proces postupne fiskalne federalizacije. Hrpu pitanja ste sad zapravo i naznačili koje ćemo pokušati obraditi u ovom razgovoru. Krenimo redom. Treba li Europska unija dobiti ozbiljniji budžet u usporedbi sa snagom gospodarskom Europske unije, da bi se mogle u ovom novom svijetu ostvariti neke nove stvari, da bi se recimo moglo ozbiljniju industrijsku politiku razvijati? Je li vrijeme za jedan snažni korak prema onome što Velimir naziva fiskalnom federalizacijom? U suštini čini se nevjerodostojno. Ako sa jedne strane imamo deklaracije, ako imamo nekakve postavljanje nekakvih političkih prioriteta, koje ne prati adekvatna financijska podrška. Jasno je također da nisu svi europski problemi u pitanju financija, da se ne mogu niti svi europski problemi riješiti samo sa više sredstava. Ali se svi politički problemi reflektiraju i na financije. Apsolutno. I u suštini kada govorimo danas o većim potrebama, prije svega za obranu, sigurnost, zbog različitih okolnosti, ali prije svega zbog brutalne ruske agresije na Ukrajinu, sada već 4 godine. Veća ulaganja, 3 puta veća ulaganja u migracije, bez obzira što je riječ o poprilično niskoj bazi, ali možda još više i trgovinski ratovi i jedna nemilosrdnija gospodarska trgovinska utakmica koja se igra na cijeloj svjetskoj razini govore u prilog tome da prioriteti Europske unije i onoga što Europska unija može napraviti kao takva, a pojedine države članice, pa ni one najveće, samostalno ne mogu, govori u prilog tome da bi ti financijski kapaciteti trebali biti veći. Sad, realni smo i oko toga što je moguće, što su situacije u pojedinim državama članicama gdje i veće države članice, pa i neke od onih koji su najveći kontributori u europski proračun imaju poprilična domaća financijska ograničenja. I u takvom kontekstu je Europska komisija izašla sa prijedlogom koji je, rekao bih, na nekakav način kombinacija onoga što je realno i kombinacija pokušaja da to bude ambicioznije. Što vas recimo osobno najviše muči u prijedlogu Europske komisije? Znamo da i Europska pučka stranka zapravo tu nema još uvijek usuglašen potpuno stav, pogotovo oko pitanja sudbine kohezijske politike. To je definitivno jedno od pitanja. U suštini omjera balansa između ulaganja u smanjivanje razlika između država članica gdje je i Hrvatska proteklih godina poprilično profitirala, dobila, ali jedne veće svijesti o tome da Europa kao zajednica mora biti konkurentnija, da veću fokus treba staviti i na gospodarstvo, ali i na izvrsnost u tom gospodarstvu. Hrvatska se podigla od 2013. godine sa nekakvih 60% prosječne europske razvijenosti na danas gotovo 80%, dakle BDP-a po glavi stanovnika. Međutim, činjenica je da će sljedeće korake biti teže napraviti nakon tih 80%, da je potrebna neka veća razina i konkurentnosti i produktivnosti i da to nije problematično jedino za Hrvatsku. Ono što želimo naglasiti u toj dinamici između fokusa na konkurentnost, ali isto tako i važnosti kohezije i po temeljnim ugovorima, političke važnosti, političke delikatnosti i osjetljivosti, je da svi krajevi Europe trebaju profitirati u konačnici od europskog proračuna. Da, mislim da je potpuno jasno da je nemoguće uspoređivati europski proračun sa nacionalnim proračunom i u smislu njegovog opsega, ali i u smislu toga da je on poprilično investicijski, da je riječ o financiranju projekata različitih i da smo doživjeli taj jedan, kako se to tada zvalo, Hamiltonian moment kada se Europska unija, Europska komisija zadužila i za države članice i kada se takva sredstva koriste. Govorit ćemo danas još sigurno o tome koji su temeljni problemi. Čini mi se da vrlo vjerojatno jedan od početnih i centralno političko pitanje je tog odnosa između kohezije i poljoprivrede sa jedne strane i konkurentnosti obrane sa druge. Gospodine Šonje, s jedne strane, dakle, teško da iko može tvrditi da Europi ne treba više inovativnosti i poticanja više kreativnosti, efikasnosti, konkurentnosti.
Ali s druge strane, ako se sve karte stave samo na tu stranu, potpuno je jasno da će europska periferija zaglaviti u nevoljama koje mogu bivati samo sve veće i veće. Sa neke strogo teorijske pozicije, može li se kako balansirati fair odnos prema koheziji i zajamčiti istovremeno Europskoj uniji napredak koji je potreban za opstanak danas? Ja mislim da može, to nije igra sa nultim zbrojem. Dakle, ako vi kažete ovako, mi smo do sada, pogotovo u nacionalnom dijelu alokacije, to je recimo sada u ovom periodu 21-27, to je kod nas 14 i nešto milijardi eura, jel? Dakle, to je bila dominantno kohezijska i poljoprivredna politika. Međutim, i sada vi imate ove, ajmo ih nazvati, zajedničke natječaje na koje se svi mogu prijavljivati, koji su dio programa, recimo Digital Europe, Connect Europe, Horizon za istraživanja i razvoj i tako dalje. Ali tu kad se netko iz Hrvatske prijavljuje, on konkurira sa bilo kim drugim ko se prijavljuje iz neke druge. I šta je sad ovo temeljno pitanje sljedeće višegodišnje financijske perspektive? Temeljno pitanje je, koliko ja razumijem kao vanjski promatrač rasprave koje se vode u Europskom parlamentu i drugdje, poanta je da bi se ova, ajmo reći, košarica kohezijske politike smanjila i poljoprivredne, dakle gdje imate zajamčenu nacionalnu alokaciju, a više bi se išlo na ove otvorene natječaje gdje se, bez obzira da li govorimo o državnim institucijama, raznim razinama vlasti, privatnim poduzećima, ovisno o programima, javljate direktno na natječaje. I shvaćam da postoji neka ideja u komisiji i u krugovima kreatora ekonomske politike da se kroz naglasak na ovo ide na ovaj drugi dio, ajmo ga nazvati kompetitivne alokacije, da se kroz naglasak na to ide više u smjeru paneuropskih efekata i programa dizanja ekonomija obujma, naročito u novim tehnologijama i tako dalje. No, ja mislim da to ne mora biti a priori loše, jer po svemu što znamo nema jamstva. Ali nacionalna omotnica za 28. 34. će ostati i dalje značajna. Čak i ako jedan dobar dio novca ode na ovu drugu stranu programa koji se kompetitivno prijavljuju. A i tu ako nastanu nove tehnologije, nova poduzeća, u Austriji, Njemačkoj, Francuskoj, nije bitno, oni će opet u svojim lancima nabave trebati isporuku određenih roba i usluga koje dolaze iz cijele EU. I tu je opet onda neka indirektna prilika da se naši proizvođači i ponuditelji usluga i roba pojave ne na europskim natječajima, nego kao dobavljači te konkurentnije, inovativnije i produktivnije europske ekonomije. Iz hrvatske perspektive, kako bi bilo idealno politički, odnosno što vi priželjkujete kao taj balans između tog novog megafonda i istovremeno zaštite kohezijske politike, koja je, nemojmo se zavaravati, užasno bitna za zemlje poput Hrvatske? Pa idealan ishod bi bio bez ikakve dileme, ne samo za nas, nego za cijelu Europsku uniju, da i Hrvatska uspije, znači, kvalitetno iskoristiti svaki od tih eura koji je na raspolaganju, prije svega iz ove sadašnje omotnice. Drugo, izboriti se za pametna, smislena pravila u kojima će i tih 16,8 milijardi eura koje sada komisija provizorno predviđa kao nacionalnu alokaciju za razdoblje od 28. do 34. u tekućim cijenama, da se isto programira i da se iskoristi mudro sa ciljem podizanja produktivnosti, podizanja konkurentnosti, a da Hrvatska istodobno povrh toga pronađe dovoljno nekakve svoje snage, i tu ne govorim samo na državu, nego šire i na gospodarstvo, na društvo, zagrabiti i u ovaj dio fondova koji nisu nacionalno predodređeni i koji ne spadaju u tu pojedinačnu našu nacionalnu alokaciju. Taj takozvani drugi stup koji bi se sada trebao fokusirati na konkurentnost podiže svoja izdavanja u nekakvom širem obimu, bez obzira što je teško raditi usporedbe jer se mijenja i cijela struktura, ali u nekakvom širem smislu ulaganja u konkurentnost sa nekakvih 17% europskog proračuna dugogodišnjeg na 30%, što je značajno povećanje, ali je i pozitivan signal. To je nekako najistaknutiji i najsnažniji signal europske okretanja prema konkurentnosti u tom financijskom smislu. Jasno, to sve
dolazi i uz cijelu ovu raspravu koja se sada vodi u Europskom parlamentu i na razini Europske komisije o smanjenju administrativnog opterećenja, o produbljivanju jedinstvenog tržišta, ali u ovom smislu proračuna mi podržavamo znači takvo povećanje, ali jasno je također da za Hrvatsku, za usporedive države i tih 30%, praktički sada trećina europskog proračuna, mora doprinijeti uvezivanju, povezivanju hrvatskog gospodarstva u zajedničke europske lance stvaranja dodatne vrijednosti. Oko toga imam jedan dobar primjer, ako mi samo tu dozvolite, gdje smo u prošlom mandatu pokušali sa jednom sličnom inicijativom koja je bila usmjerena na europski akt o čipovima, pokušati uključiti ono u Hrvatskoj što postoji znanja, što postoji nekakvih centara koji se bave tehnologijom poluvodiča, od zagrebačkog FER-a do nekih kompanija, kako bi mogli se povezati u ovom našem konkretnom slučaju sa sveučilišnim centrom u Belgiji, koje je usko povezano sa ASML-om, najvećim europskim, ali i u globalnim okvirima proizvođačem čipova. Znači, ne sa nekakvom nerealnom ambicijom da se u Hrvatskoj stvara nekakva takva tvornica, nego u smislu da se na bilo kakav način mogući potakne i još malo povuče Hrvatska ono što već ovdje imamo u takvom ovo jednom konkretnom području koje se tiče čipova, u zajedničko europsko financiranje, u zajedničke europske lance vrijednosti gdje onda taj čip koji se dizajnira ovdje u Zagrebu može biti testiran na pilotnim linijama u Belgiji. To je jedan primjer, ali mislim da je to primjer koji bi trebao funkcionirati na sličan način i za Fond konkurentnosti u širem smislu u sljedećem razdoblju. Gospodine Šonje, stvari se mijenjaju i mimo priče o eventualnom smanjenju prostora kohezijskih sredstava za manje efikasne, naprosto zbog geopolitičkih okolnosti. Sporazum sa Mercosurom je doduše sada na sudskoj provjeri, ali je tu. Europska unija se želi otvoriti prema Indiji, prema Australiji, naprosto je to, ako ništa drugo, reakcija na Trumpovu trgovinsku politiku. Sve to iz perspektive Hrvatske, hrvatskog gospodarstva, hrvatskih tvrtki, znači da naprosto mora postojati model prilagodbe na vrlo konkurentno i vrlo veliko tržište. Prednost ili opasnost? Pa više prednost nego opasnost iz nekoliko razloga. Mislim, prvo, Europa kao resursno siromašno područje, počevši od onoga što svi znamo, a to je da nemamo izvore fosilnih energenata, pa nadalje, ona nužno ovisi o globalnim lancima nabave. I u ovom trenutku u nizu smjerova, bez obzira da li govorimo o gorivima ili o rijetkim metalima i tako dalje, mi kao Europa smo vezanih ruku, drugim riječima, zavisni. Ili o SAD-u ako govorimo o LNG-u, ili o Kini ako govorimo o rijetkim metalima. Širenjem i otvaranjem vlastitog tržišta vi na neki način pod navodnicima žrtvujete nešto. Jel? Dakle, komitirate se prema nekome da ćete bez carine dopustiti uvoz tih proizvoda, ali ako je to neko resursima bogato područje, kao što je, na primjer, Južna Amerika, Čile nije član Mercosura, ali to je vrlo bliska priča, Čile je vazan zbog niza ruda, vi dolazite u poziciju da diverzificirate svoje, pregovarački dolazite u poziciju da diverzificirate svoje lance nabave. Dakle, to je jedna legitimna i prirodna europska strategija koja nije samo reakcija na Trumpa ili sad se to neko se toga politički sjetio, nego je to jedna, ja bih rekao, naša zadatost zbog strukture geografije i ekonomije koju imamo. Jel? Tako da time Europa zapravo ostaje na neki način, ajmo reći, predvodnik globalni te ideje o slobodnoj i dalje slobodnoj trgovačkoj razmjeni, ali sa druge strane Europa u tom smislu nije ni naivna, pa onda primjerice kada Kina izrazito subvencionira neke svoje proizvode ili usluge, konkretnije je to kod proizvoda, industrijskih, od automobila nadalje, normalno je da Europa neće biti naivna i normalno je da će se do određene mjere štititi. Međutim, to su takozvane odbojne carine, reaktivne carine, nazovimo ih kako god hoćete, gdje imate određeno opravdanje da s obzirom na snažnu državnu intervenciju druge strane koristite jedan instrument koji odstupa od načela slobodne razmjene. Isto pitanje, dakle, koliko treba promatrati priču o konkurentnosti i šire od ovog
samo projektnog financiranja u kontekstu globalnih odnosa, otvaranja tržišta prema velikim igračima kao što su Indija, Australija, Mercosur? Oko toga za nas nema nikakve dileme. Mislim da je to apsolutno jedan dio važan cijele te puzle aktualne. Spomenuli smo i napore za smanjivanje administrativnog opterećenja koje je poprilično važno, pogotovo za mala, srednja poduzeća. Spomenuli smo da, jednim dijelom i taj dio koji se tiče financiranja. Ali zadržimo se samo sekundu, oprostite, baš na ovome. To je, rekao bih, Mercova glavna želja, odnosno Njemačka je ta koja u ovom trenutku nastupa kao promotor deregulacije, odnosno popuštanja ili debirokratizacije, ne znam koja bi bila možda bolja riječ za opisati. Kako vam zvuči ta ideja s kojom Njemačka sada traži saveznike u dodatnom jačanju konkurentnosti? Meni se čini da je najbolje to opisati kao jedno veliko mega pojednostavljivanje onoga svega što je izbujalo na europskoj razini, ali budemo iskreni na razini država članica. Pretjerane regulacije u različitim Koliko je to odgovornost sektorima. Europe, a koliko država članica koje su onda lijepile još dodatne stikere? Pa kažem, mislim da je teško sada fokusirati krivnju samo na Brisel. Jasno je da je odgovornost velika tu i na državama članicama. Ali u suštini ono što se sada događa na razini Europske unije je jedno značajno pojednostavljenje po različitim područjima. To se ovako malo nesretno u tom briselskom žargonu sada zove Omnibus 1, 2, 3, ovisno o tome koje područje gađa. Međutim, mislim da je to pozitivno i ne vidim to kao nešto što bi bilo isključivo ili dominantno potaknuto sa nekakvim njemačkim interesima. Čini mi se da je riječ o zajedničkom europskom interesu. Da, čini mi se da su te razlike koje oko toga kako se pojedini akteri pozicioniraju po pitanju sada te velike agende pojednostavljivanja, više uvjetovane političkim razlikama koje postoje u Europskom parlamentu. Jesu li to samo političke razlike ili doista postoji opasnost da to pojednostavljivanje pređe u odustajanje od nekih dosegnutih standarda koji znače dobrobit za građane, za potrošače, za kupce, za prirodu, za okoliš? Trebalo bi sada ući u svaki od tih pojedinih paketa, međutim, ako govorimo generalno, što kažete na taj strah? Ne čini mi se da su takvi strahovi opravdani. Zbog toga što Europa je jedna velika i regulatorna sila i što ne mora biti nužno loše, ali u ovom konkretnom slučaju čini mi se da je jednostavno takva razina opterećenja i u smislu potrebe za izvještavanjem o različitim ciljevima, pa u ovom konkretnom slučaju i zelene politike, jednostavno pretjerana, da se ne radi ograničenje i po pitanju zaštite osobnih podataka dovoljno između obveza koje se nameću nekakvoj maloj udruzi ili kompaniji koja jednostavno teoretski ne može doći u istu poziciju zloupotrebe osobnih podataka kao što može neki digitalni div. To je ono što se sad pokušava promijeniti na europskoj razini i mislim da je to potrebno podržati. Ja bih se volio nadovezati na ovo. Naime, Njemačka još od kraja Drugog svjetskog rata, odnosno od Erharda i Adenauera, ima tu tradiciju ordoliberalizma koju je u međuvremenu malo izgubila, no to je recimo ekonomska sloboda unutar zadanog reda. To se sa Mercom izgleda ipak vraća i to je taj koncept na kojem vam sada inzistira, dakle deregulacija, što se poklapa sa programom pojednostavljenja propisa Europske komisije koji vuče korijene iz Dragijevog izvješća iz 2024. Sa druge strane imate francusku povijest, francuski duh, francuski pristup koji je više intervencionistički, koji više inklinira subvencijama, snažnijoj ulozi države, snažnijoj regulaciji i izabiru kompanija nacionalnih šampiona. Toga u Njemačkoj nemate. U Njemačkoj imate, pobjednici će nastati kroz konkurenciju na tržištu gdje je fair natjecanje. Francuzi kaže, mi biramo, i tako nastane recimo, Airbus ili nije bitno na puno manjim skalama neke druge kompanije. Ja mislim da se to pitanje dva pristupa na jednoj idejnoj razini, da je ono u ovom trenutku otvoreno. I mislim da nemamo uvide u sastanke u zatvorenim sobama, ali ja pretpostavljam da se taj duh može osjetiti i čuti na sastancima o ekonomskoj politici. I ako bismo mi kao Hrvatska trebali gledati gdje je naš interes,
i ako bi se u bilo kom pitanju trebali, da tako kažem, svrstati uz jednu od ova dva smjera, ja bih uvijek bio za njemački ordoliberalistički pristup pojednostavljenja propisa i deregulacije, zato što u francuskom intervencionističkom pristupu izbora šampiona, subvencija i tako dalje, mali gube. Veliki imaju moć i veliki će onda uvijek puno više osigurati za sebe. Za male je zapravo interes da im je tržište što otvorenije, da su pravila igre što ravnopravnije i jednaka za sve, pa hajdemo se tu probati izboriti za neko svoje malo mjesto, za neku svoju malu nišu. Misli li Macron kad govori o viziji Made in Europe, zapravo Made in France? Pa, teško mi je sada tumačiti na takvoj razini, ali čini mi se da oko ovoga nema dileme, da i zbog razlike u strukturi gospodarstava Francuske i Njemačke postoje nekada u francuskim krugovima takve tendencije. To je u ovim aktualnim raspravama možda najočitije kada govorimo o obrambenoj politici, po osnaživanju te industrijske obrambene baze Europe, gdje također struktura i takvih francuskih kompanija i onih njemačkih u pravilu nije jednaka. Međutim, čini mi se da se nekada prenaglašavaju te razlike, da je riječ ne samo o teorijskim konceptima, nego da takvi koncepti se zastupaju i na europskoj razini i u nekoj mjeri i bore za prevlast. Međutim, u smislu nekakvog pokušaja osiguravanja zdravog, socijalno-tržišnog modela koji uzima u obzir i prije svega i možda sada nešto više nego što je to prije bio slučaj, protržišne elemente i imperative u ovim aktualnim okolnostima i slobodne trgovine, ali i unutra smanjivanje tih barijera kako bi se do kraja ujedinilo zajedničko tržište, ali odbacivanja tih administrativnih barijera i tereta. Dok sa druge strane također je jasno da je proteklih godina na europskoj razini bila malo aktivnija industrijska politika, ali mislim da dugoročno za Europu tu nema previše mogućnosti za biranje takvih tržišnih pobjednika i da je za Hrvatsku isto bitno da prevlada u ovom aktualnom trenutku pojednostavljivanje i smanjivanje te deregulacije. Ne u smislu da Europa ne bi trebala težiti nekakvoj većoj autonomiji, nekakvoj većoj neovisnosti u svom djelovanju, ali shvaćajući da nekakva strateška autonomija u takvom konceptu kakav možda neki krugovi zagovaraju, jednostavno u današnjem svijetu, bez obzira na sve promjene i bez obzira što jednim dijelom se ide u tom smjeru, nije ostvarivo. Ali je li moguć kompromis? Apsolutno, između toga ili trebamo strahovati od trulog kompromisa između ta dva pristupa? Pa rekao bih da se o tome odlučuje upravo ove godine, da se o tome odlučuje velikim dijelom 2026. Vidjeli ste i mislim da je u tom kontekstu zapravo i bitno spomenuti to strateško partnerstvo između Njemačke i Italije, gdje na cijeli niz konkretnih primjera pokušavaju produbiti tu svoju pa i industrijsku suradnju, ali i suradnju u smislu zajedničkih zastupanja sličnih interesa i dodatne integracije unutar Europe, gdje se onda u nekakvim komentarima postavlja pitanje odnosa prema Francuskoj. Međutim, čini mi se da i za Hrvatsku, ali i za Europu takav jedan pokušaj bližeg povezivanja prvog i trećeg gospodarstva Europske unije, ili kako se oni u tom dokumentu nazivaju, dva vodeća proizvodna ili manufakturna lidera Europe, može biti pozitivno. Gospodine Šonje, mi imamo sada i priču o E6, dakle htjeli ili ne, mislim da smo se probudili u Europi više brzina. Je li to dobro? Je li to opasnost za Hrvatsku? I je li to zapravo, ili je to možda zapravo nešto što i Hrvatskoj može otvoriti neki novi prostor? Opasnost može biti samo ukoliko bi se strategija hrvatske politike unutar Europske unije promijenila. Dakle, ukoliko bi Hrvatska iz bilo kojeg razloga i bilo koja politička opcija kalkulirala sa time da bi nam bilo možda bolje da smo izvan nekog, ajmo ga nazvati, užeg kruga, jel? Tu može nastati objektivna opasnost. Za sada ja tu opasnost ne vidim, jel?
Sigurno je da će taj uvjetno rečeno uži krug, on će se formirati po različitim pitanjima. Mi sad već vidimo koalicije voljnih u pitanjima obrane su drugačije od koalicija koje se formiraju za neka druga pitanja i to će biti jedan delikatan balans u svemu tome. U ekonomskim temama koje su nam danas tema, za sada još uvijek to ne vidimo, iako moram podsjetiti da je euro područje upravo jedno takva po definiciji, uža koalicija i uža grupa i Schengen, upravo tako. Mi smo tu i ne samo da smo unutra, nego smo i vidjeli vrlo velike benefite od svega toga. Kad biste nekome skeptiku morali nabrojati neki od benefita koje je neupitan po vama? Pa ovako, mislim, ja se s tim susrećem gotovo svaki dan u javnoj komunikaciji. Jel, meni ljudi kažu euro je uzrokovao inflaciju, kako možeš biti za euro? Jel, ti si se zalagao za euro, ti si pogriješio i tako dalje. Ljudi su pobrkali da nije euro izazvao inflaciju. Zemlje koje nemaju euro su imale veći inflacijski val 2022. 2023. nego što ga imala Hrvatska. Mi smo imali manju inflaciju od Češke, od Mađarske, od Poljske, od Rumunjske, koje su ponosno zadržale svoje valute i ne žele ići u europodručje. Dakle, to je prvi razlog. Drugo, ja ću podsjetiti, mi imamo historijsku frustraciju kamatnim stopama, koju, Domagoj, vi ste dovoljno stariji, ja sam dosta stariji, pa još pamtim ja pamtim kamate 80-ih, 90-ih, 2000-ih. Dakle, zemlja koja je oduvijek imala 2 do 3 puta veće kamatne stope, recimo na stambene kredite, nego jedna Austrija ili Njemačka, danas ima nižu prosječnu kamatnu stopu na stambene kredite od Njemačke. Naše kompanije se zadužuju po komparativnim uvjetima kao njemačke kompanije. Dakle, odjedanput su te financije i financiranje ove tradicionalne bankarske postale naša komparativna prednost. Pa to nije palo sa neba, nego je rezultat prvo procesa pristupanja, već su se benefiti vidjeli u procesu, nakon ulaska u Europski tečajni mehanizam, bankarsku uniju i sve je kulminiralo nakon prihvaćanja eura. Gospodine Ressler, unutarnji krugovi koji se formiraju, vi ste sad skicirali rezultate ili planove osovine Italije i Njemačka, E6, je li to nešto što je neka ubrzana prirodna evolucija Europske unije koju je sad potakla možda okolina? Pa čini mi se da smo spomenuli već sada da ono što su nekako možda najveći simboli europskih integracija i euro i Schengen zapravo funkcioniraju na sličan način, da funkcioniraju za jedan, doduše veći dio država članica. Ovo što govorimo o strateškom partnerstvu Njemačke i Italije ne vidim na takav način, to se izričito navodi da je ideja povezati i uključiti, da to nije nešto ekskluzivno, ali mislim da može biti korisno za Europsku uniju. Ali da, postoje najave ne samo u ovom obrambenom smislu, u smislu ujedinjavanja tržišta kapitala. To je nešto što se trenutno spominje. Moj dojam je da bi na jednoj široj razini trebalo pokušati integrirati i ujediniti Europu, ali opet naći ravnotežu i balans između toga da jedan manji dio država članica koji ne želi ići dalje, koji to ne želi produbiti, ne može u konačnici usporiti ili onemogućiti cijeloj zajednici da se na taj način razvija. Tu mislim da je posebno važno razdvojiti nekakve normalne, nacionalne razloge koji su ipak temeljeni na jednoj dobroj volji i suradnje u okviru onoga što je moguće i prema ugovorima. Možda je važno još spomenuti činjenicu da i ugovori i danas predviđaju tu mogućnost pojačane suradnje, bliže suradnje koja će postojati i u nekim konkretnim područjima, međutim mislim da je za Europu važno da pokušamo zadržati to jedinstvo što je više moguće oko što je više stvari moguće. Trebamo li strahovati ne od toga da Hrvatska neće htjeti ovo ili ono, nego od toga da se stvori neki uži krug u koji možda nećemo biti pozvani zbog svoje nevelikosti? Ne vidim da se to trenutno događa na europskoj razini. Ne vidim da bi se i veće države članice, mogle suočiti sa svim europskim izazovima i svjetskim izazovima samostalno. Zbog toga mi se čini da smo svi upućeni na još veće povezivanje, na integraciju, ali i na još jednu veću razinu političkog zajedništva, koja možda nekada je teška, ali u ovom konkretnom smislu korištenja europskih sredstava
važno je osigurati i to će biti jedan pravi test i tog europskog jedinstva, da se da prilika i onim manje razvijenim državama članicama da nastave hvatati taj korak sa najrazvijenijim dijelovima Europe, jer u konačnici onda to povezuje Europu kao takvu. Gospodine Šonje, režim 28, tako kad govorimo o briselskom rječniku, još jedan pojam koji može zvučati ili apstraktno ili komplicirano. Što bi to jačanje unutarnjeg tržišta trebalo donijeti i što je ono što tu Hrvatska eventualno može priželjkivati? Pa ja mislim da takozvani režim 28, dakle da približimo, zapravo se radi o zakonu o poduzećima koji jednako vrijedi svuda, jel? Da. Na području cijelog jedinstvenog tržišta. Ja mislim da je to dobra stvar. Sve što vodi jedinstvenom tržištu je dobra stvar. Možda najveći benefit uz euro je upravo jedinstveno tržište gdje je naš interes da ono funkcionira što otvorenije, što bolje, da mu lakše pristupamo. I kada govorimo o budućnosti EU-a, onda takvi projekti koji su na tragu i ove cijele priče oko pojednostavljenja propisa, otklanjanja barijera i tako dalje, to je ono što je, ja mislim, pravi europski, a i naš interes. Dok kad dođemo do pitanja fiskalne federalizacije, znate, kad su u pitanju porezi i državni izdaci, tu treba biti jako oprezan. Ja tu nisam fiskalni federalist, dakle ja sam za to da nacionalne države tu i dalje nastave držati uzde čvrsto u svojim rukama, a za ovaj manji dio alokacije tih 1,5% BDP-a godišnje koliko prolazi kroz europski proračun, se treba boriti da ti projekti budu što bolji i da imamo pristup. Postoji li nešto srednje između potpune europske fiskalne federalizacije i toga da Europska komisija ima samo 1 do 2% budžeta na raspolaganju? Gledajte, to je pitanje povijesne evolucije. Niti Sjedinjene Američke Države nisu bile federacije od samoga početka. Fiskalno, SAD je tek sa Rooseveltom i to drugim Rooseveltom, 33. nadalje, bitno povećao udjel federalnog proračuna. Praktički do početka 20. stoljeća, dakle prvih 130-40 godina, vam je američki federalni zajednički proračun bio vrlo sličan evropskom, 1,5% BDP-a. Tako da ima vremena. Europa je mlada. To ljudi često podcijenjaju. Znate, imate puno ovih koji predviđaju raspad stalno, jel? I zalažu se za izlazak. Europa je zapravo jedna relativno mlada tvorevina. Ajmo reći, sa Maastricht bila je zajednica i tako dalje, ali sa Maastrichtom je ona rođena. Dakle, mi tu govorimo o 30-ak i nešto godina, ako sam dobro izračunao. Prema tome, za fiskalnu federalizaciju ima dosta vremena. A i čini mi se da je usko povezana sa nekakvom pravom političkom unijom koja funkcionira velikim dijelom tako i sa izravno izabranim Europskim parlamentom, ali to je jedina izabrano tijelo Europske unije. Je li to put kojim treba krenuti? Je li zapravo sljedeći pravi korak? Nedavno sam razgovarao na tu temu sa Božom Kovačevićem. On smatra da je to pravi put, da nama trebaju u sljedećem koraku Sjedinjene Europske države. Pa mislim da put produbljivanja suradnje među europskim narodima sigurno je put kojim treba krenuti u ovakvim geopolitičkim okolnostima kada je svijet opasniji nego što je ikada bio. Ali bih kvalificirao to sa time da će europskom jedinstvu i na nekakve duge staze više doprinijeti jedan realni pristup oko toga što stvarno je moguće. Meni se čini da fiskalna unija danas jednostavno nije moguća zbog različitih političkih sustava, zbog različitih političkih okolnosti, zbog toga što naše prave političke zajednice jesu unutar naroda. To je nemoguće promijeniti nasilno, se ne želi promijeniti nasilno i mislim da svi oni koji pokušavaju na jedan taj naivniji način to pokušati ostvariti, ne doprinose u konačnici jedinstvu Europske unije. Za sam kraj htio bih da analiziramo još detaljnije sadašnju poziciju Hrvatske u odnosu na ono što nas čeka. MPO je Hrvatskoj doista donio puno toga dobroga. Međutim, jesmo li ga iskoristili na najbolji način? Kritičari kažu da, ako to mogu ovako banalizirati, previše smo ulagali u cigle ili ulažemo cigle i asfalt, a premalo u nešto što će osigurati dugoročni rast. Pa to mi se čini da je jedno od ključnih pitanja, zato što za razliku od nekih drugih država članica, primjerice Danske, koja je imala
manje od 1% BDP-a kroz taj nacionalni plan oporavka i otpornost ili mehanizma na europskoj razini. Hrvatska imala praktički 13% svog gospodarstva kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti i jasno je da je za nas to puno veće financijsko, ali onda i političko društveno pitanje. Boravili smo ovdje u Zagrebu proteklih nekoliko dana sa jednom delegacijom Europskog parlamenta, sa kolegama, kojima je cilj bila utvrditi smislenost i provedbu našeg nacionalnog plana oporavka i otpornosti, ali isto tako i uzeti neke lekcije oko te provedbe kako bi se one primijenile za pregovore o novom višegodišnjem financijskom okviru, pogotovo taj prvi stup koji će se funkcionirati na jedan sličan način sa snažnim povezivanjem investicija, reformi. Ono što mi se čini da za Hrvatsku se svakako može reći da je bila i je predvodnica u tom korištenju i to ne samo zbog te činjenice da nam je na raspolaganju bilo 10 milijardi eura, ne samo zbog činjenice da smo brzo i adekvatno koristili ta sredstva, nego čini mi se velikim dijelom i po smislenosti toga što je bilo zacrtano, ali što se i sada ostvaruje. Posjetili smo 3 projekta, LNG terminal na otoku Krku gdje je sa preko pola milijarde eura kroz NPO proširena ta infrastruktura koja je promijenila i položaj Hrvatske na energetskoj karti Europe, ali i doprinijela i europskoj neovisnosti većoj od ruskih fosilnih goriva. Drugi projekt bio je Vern automobili, Rimac grupe, gdje se uložio jedan značajan dio sredstava i ovdje u Hrvatsku za razvoj najnaprednijih tehnologija i mislim da je to još jedan, i kolegama je bio jedan od primjera kako se to može financirati i kako se može uložiti u nešto pametno. Treći dio je bio ovaj o kojem vi govorite, o ciglama, koji se ticao velikim dijelom poslijepotresne obnove Zagreba. Ali ajmo malo zamisliti da se to nije dogodilo, da se ta obnova koja se sada događa u Zagrebu nije događala, koji bi i kakvi bi komentari bili tada, ali da li bi to bila smislena politika? Ne bi. Zato mislim da taj dio, neke stepenice nije moguće preskakati. Zagrebu i Hrvatskoj su se dogodila ta 2 teška potresa. Jedan veliki dio nacionalnog plana, ali i kohezijske politike je usmjeren na izgradnju infrastrukture. Ja neću tvrditi da je svaki od projekata koji se financira kroz tih praktički 25 milijardi eura europskog novca kroz ovo desetljeće najsmisleniji i najbolji potez, ali generalno gledajući kada pogledamo komparativno, mislim da imamo više razloga biti zadovoljni sa tim kako stvari izgledaju u Hrvatskoj nego kako izgledaju na razini cijele Europske unije. Gospodine Šonje, svojedobno sam o ovoj temi razgovarao i sa gospođom Maletić, sutkinjom Revizijskog suda. Ona je rekla da sud smatra da je jedan od problema MPO-a na način na koji je bio dizajniran nedovoljna ambicioznost u postavljanju ciljeva. Pa, znate šta, mi smo sad na kraju NPO-a, još nekoliko mjeseci, tako da možda i nema smisla previše puno raspravljati o NPO-u. To je možda jedna ex post ocjena s kojom bi se ja u dijelu ovih kriterija politike, jer nisu sve bili projekti u smislu gradnje i tako dalje, nego vi ste morali nešto reformirati, uvesti neki novi softver, promijeniti neki pravilnik, zakon, napraviti proceduru, analizu i tako dalje. I rekao bi da tu bih se ovako ja načelno složio, da je tu možda bila preniska ta ambicija, ali nemojmo zaboraviti da je to program koji je nastao u vrijeme lockdowna, odnosno pandemije. Dakle, to su bili izvanredni uvjeti, hitni uvjeti i zapravo je bila poanta u tome da vi što prije izmobilizirate i novce i administraciju da se krene kompenzirati onaj efekt recesije koja je nastala na proljeće 2020. godine. I naravno da takav program u nekim svojim dijelovima neće biti savršen. Imamo li pitanja iz publike? Molim ruku u zrak pa ćemo vam osigurati i mikrofon. S nama su ovdje i studenti koji prate čitavu ovu raspravu. Slušamo vas. Dobar dan svima. Karlo Škorić sa Sveučilišta Libertas. Imam pitanje, odnosno 2 pitanja za zastupnika Resslera, ako smijem. Prvo pitanje bi bilo povezano sa pred vratima je 4. godišnjica ruske agresije na Ukrajinu. Imamo i to američko i Trumpovo praktički redefiniranje NATO-a. Pa me zanima, jeste li zadovoljni
koliko je Europska unija odlučila u novom višegodišnjem financijskom okviru ulagati u svoju obranu i obrambenu infrastrukturu. A drugo pitanje se odnosi na te koje ste spomenuli tijekom ove epizode, trgovinske sporazume sa Indijom, a onda i sa Južnom Amerikom, taj famozni Mercosur. Vi ste bili jedan od zastupnika koji ste glasali za taj sporazum Mercosur i mene sad zanima koja je onda bila vaša motivacija iza toga i koje prednosti vidite tog sporazuma s obzirom na velike kritike tog sporazuma i rizik od loše kvalitete proizvoda, od rizika za domaće proizvođače koji će se možda maknuti s tržišta zbog niže cijene iz Južne Amerike, pa evo čisto ako možete i dati svoje mišljenje o tome. Idemo kroz oba pitanja za početak, dakle rast izdvajanja za obranu, ali baza je mala. Upravo tako, ali također je važno naglasiti da je obrana jedna, također kao i porezi, kao nešto što je prije svega dominantno nacionalna nadležnost. Da, pokušava se izbjeći fragmentiranje, u potpunosti dupliciranje sredstava koje se ulažu u obranu, ali mi imamo 27 nacionalnih vojski na teritoriju Europske unije. To je dug proces i slično kao u ovoj načelnoj razini koju smo imali o federalizaciji Europe. Ne čini mi se da su nekakve zajedničke europske vojne snage na način kako se to ponekad predstavlja kao europska vojska, nešto što će se dogoditi preko noći ili nešto što je realno ostvarivo skoro. Tako da ovo što se događa na europskoj razini sa jednim ulaskom u novo poglavlje i ulaganja u obranu, prije svega u obrambenu industriju, sa činjenicom da imamo povjerenika za obranu, što je bilo nešto na čemu smo inzistirali, koji ima jednu zadaću koordinacije između 27 država članica i tih europskih ulaganja, ali je jasno da će se također puno toga morati napraviti na nacionalnoj razini. Što se tiče ove priče o Mercosuru, nedavno sam intervjuirao profesora Lučeva sa politologije. On kaže da prema simulacijama ozbiljnima cijena govedine bi mogla pasti za 2% za potrošače u Europi. Koliko je Mercosur doista potencijalno opasan za neke skupine, na primjer za poljoprivredu? Pa za početak, to nije sporazum koji je fokusiran samo na poljoprivredu, to je sporazum koji je sporazum o puno slobodnije trgovini nego što je ona danas, gdje se otvaraju veliki potencijali za europsku izvoznu industriju, za ona gospodarstva s kojima je hrvatsko gospodarstvo poprilično povezano. Za nas u ovakvim okolnostima i trgovinskih ratova koji se događaju, mi se činilo da bi bilo neodgovorno nakon 25 godina pregovaranja o jednom tako važnom sporazumu za koje se procjenjuje da bi moglo povećati europski izvoz u 4 države Mercosura za 40%, to zaustaviti na ovoj prvoj razini u Europskom parlamentu. Mi još nismo glasovali o samom meritumu, nego o slanju sporazuma na prethodno odlučivanje na Europski sud. To mi se čini da ne bi trebalo niti će promijeniti nešto oko finalne ratifikacije tog sporazuma. A što se tiče zabrinutosti koja je postojala u određenim krugovima poljoprivrednika, čini mi se da je ona puno veća u onim državama koje su poljoprivredno i gospodarski povezaniji sa te države. Hrvatska razmjena sa tim državama, pogotovo u tom poljoprivrednom smislu, je minimalna. Na europskoj razini za poljoprivrednike su napravljene ogromne koncesije i podrške koje će se ostvarivati u budućnosti, koje smo podržali jasno, zato što želimo zaštititi i tu strateški važnu granu i Hrvatske i Europe, ali nemam nikakve dileme oko toga da je i za Europu, a i za Hrvatsku Mercosur nešto što trebamo, ali i ostale sporazume o slobodnoj trgovini. Za sam kraj, gospodine Šonje, MPO je na isteku. Hoćemo li plakati za tim novcem? Hoćemo se probuditi u nekoj noćnoj mori ako smo se ovako navikli? Ne, noćne more nema, nismo džanki, da tako kažem. I prilagodba ide postupno. Dakle, apsolutno od iduće godine se smanjuje intenzitet priljeva kako bruto, tako i neto u odnosu na BDP. Međutim, on ostaje i dalje značajan. Moje neke grube simulacije za narednih 4 godine pokazuju da to ide sada na nekakvih sa 4 i nešto ove godine, na oko 3 nešto posto sljedeće godine i ne pada ispod 2,5% BDP-a do kraja ovoga desetljeća.
Taj pad će se, relativnog značaja će se nastaviti. Dakle, EU fondovi kao takvi će u relativnom iznosu postojati sve manje važni za hrvatsko gospodarstvo, no to nije ništa novo i to je proces koji su recimo nešto ranije razvijene zemlje poput Češke, Slovenije, Litve i tako dalje. One već duže vrijeme jesu u tom procesu i svi se njemu prilagođavaju i to čeka nas. A poruka koju iz toga izvodimo je samo jedna. Kako značaj javnih sredstava relativno pada, značaj privatnih investicija mora narasti i kompenzirati ovaj manji priljev. I tu dolazimo opet do konkurentnosti, produktivnosti kao ključnim zamašnjacima bez kojih nema novih privatnih ulaganja. Dakle, čeka nas jedna nova faza i obnova nakon potresa će biti dovršena u tom periodu. Gospodo, puno hvala na ovom razgovoru, hvala i publici koja je bila s nama, hvala i vama, dragi gledatelji i dragi slušatelji koji nas pratite putem radio stanica. Bili su ovo Europski izazovi.